Sin Briana Walsha pohađa osnovnu školu u Arlingtonu, nadomak glavnog američkog grada, a roditelji su odlučili da bi najbolje za njihovog osmogodišnjeg sina bilo da se za njega napravi individualni obrazovni program. To znači da on dobija cijeli spektar obrazovnih usluga putem škole u koju inače ide. Ima govornu terapiju, fizičke vježbe i drugu pomoć tijekom nastavne godine. U Arlingtonu djeca kojima je potrebna dodatna pomoć u nastavi imaju priliku pohađati nastavu i tijekom ljeta. Međutim, ovog ljeta su iz škole javili Brianu Walshu da su ljetnji satovi već puni i da za njegovog sina nema mjesta. Walsh je počeo tražiti dodatne aktivnosti drugdje koje bi njegov sin pohađao tijekom jula. Školski distrikt kaže da su škole sučeljene sa manjkom nastavnika jer po zakonu nastavnici nisu obavezni raditi dok traje ljeto, tako da su se obaveza prihvatili samo oni koji to žele. Bridget Loft je predstavnica državnih škola u Arlingtonu. Nisu zato krivi naši nastavnici, oni su heroji. Ulagali su dodatne napore kako bi obezbijedili pomoć i akademsku podršku djeci, kao i da im se obezbijede društvena i emotivna pomoć, međutim i njima treba odmor. Okrug Arlington nije jedini školski distrikt gdje nema dovoljno nastavnika s obzirom na povećanje zahtjeva za ljetnom nastavom. Ove godine su ljetnje škole način da se ubrza učenje koje su učenici propustili uslijed pandemije koja je bila sve poremetila. U pomoć ovog ljeta pristiže i savezna vlada koja je izdvojila dodatne fondove u vrijednosti od 30 milijardi dolara za ljetnje škole. Amazing, exciting, life-changing. Ova djeca pohađaju ljetni program Horizons namijenjen porodicama sa manjim primanjima i očigledno im se program jako sviđa. Na razrede od po 15 djece imamo 3 nastavnika. Učenici ne sjede i ne pišu, oni su istinski uključeni u program, ali se i igraju. Naša organizacija nudi i plivanje i svi oni imaju priliku plivati ovog ljeta. U Pensilvaniji je nastavnik Matthew Hathaway osnovao program nazvan Nastava u parku, a tamošnji školski distrikt se potrudio da svako dijete dobije mjesto u takvoj improviziranoj ljetnjoj školi. Iako državne škole ne mogu ovog ljeta obezbijediti dovoljno nastavnika za svu djecu koja žele ljetnji program, snalažljivi nastavnici poput Hathawaya kažu da su spremni na sebe preuzeti mnogo više učenika nego je to uobičajeno u takozvano normalno vrijeme.